Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Pardon. S nama je danas gradonačelnica Samobora Petra Škrobot te saborski zastupnici stranke Fokus Dario Zurovec i Damir Bajs. Govorit ćemo o temi poreza na dohodak. Naime, evo, od 1.1. su stupile na snagu i novi zakon, ali i nove stope poreza na dohodak u raznim gradovima i općinama. I ono što s ponosom mogu istaknuti da je stranka Fokus i dalje predvodnica u smanjenju poreznog rasterećenja. Evo, dva grada stranke Fokus, Samobor i Sveta Nedjelja, imaju najniže porezne stope u državi, stope poreza na dohodak. Samobor od 18,27% i Sveta Nedjelja od 18,28%. Također, niti jedan grad ili općina kojima upravlja stranka Fokus nije dizala porez na dohodak. Dakle, stranka Fokus je stranka koja uvjerljivo ima najniže poreze u Hrvatskoj, tamo gdje naravno obnaša vlast. Iz medija smo mogli ovih dana steći dojam, pogotovo od vladajućih, da su oni ti koji nešto posebno smanjuju porez na dohodak. Ja bih samo podsjetio da zapravo niti jedan gradonačelnik ili načelnik iz redova HDZ-a nije spustio porez na dohodak ispod onog što se zapravo moglo spustiti i samim smanjenjem prireza, dakle bez da se uopće zakon ništa i mijenjao. Također i mnoge druge stranke zapravo nisu napravile ništa u pogledu poreznog rasterećenja, čime se potvrđuje da zapravo stranka Fokus, ona koja zapravo najviše radi u korist budžeta hrvatskih obitelji i u korist, dakle, hrvatskih poduzetnika. Ono što bi također još jednom ponovio je da kada se donosio ovaj zakon, mi smo tada imali amandmane kojima smo tražili da se omogući i uvođenje flat porezne stope od 18%, nažalost vladajući su tada te amandmane odbili, stoga smo mi u okviru ovakvog zakona kakvog je, ako i nismo podržali jer naši amandmani nisu bili uvaženi, smo svejedno uspjeli za razliku od mnogih drugih gradova biti jedini, zapravo jedni od rijetkih koji su se spustili ispod razine onoga što se moglo napraviti već sa samim ukidanjem prireza, jer podsjetit ću, ovi gradovi gdje je Fokus na vlasti već i ranije su imali ukinuti prirez. Također, želja mi je istaknuti da ono što je posebno važno je da unatoč tim poreznim rasterećenjima koje provodimo, porezni prihodi i dalje rastu, investicije ne pate, ali više o tome će vam sad u nastavku reći gradonačelnica grada Samobora Petra Škrobot, a potom i gradonačelnik Svete Nedjelje Dario Zurovec. Hvala. Lijepi pozdrav svima. Evo, kao što je već u uvodnom dijelu rečeno, ja ću ponoviti ono što je bitno. Dakle, grad Samobor je grad koji ima najnižu stopu poreza među gradovima, niža stopa 18%, viša stopa 27%. Ono da pojasnimo na jednom konkretnom primjeru, kada uzmemo u obzir dvočlanu, odnosno roditelje sa jednim djetetom, tročlanu obitelj sa dvije plaće, bruto plaće od 2000 eura, na godišnjoj razini njima ušteda od poreza iznosi oko 1200 eura, što bi značilo da oni time mogu pokriti svoje godišnje režije. Istaknula bih da smo mi grad koji nije imao prirez i gledali smo da idemo korak dalje i uvijek gledamo u smjeru da radimo porezne rasterećenja za naše građane. Tako smo prije snizili komunalnu naknadu i komunalni doprinos i sada smo išli korak dalje, budući da drugi gradovi sada neće imati prirez, mi smo išli korak dalje i snizili ove stope poreza na dohodak. Ono što je također bitno istaknuti jest da zbog toga ne trpe investicije, što više veliki investicijski ciklus na području grada, grade se vrtići, škole, sportske dvorane, ulaže se u infrastrukturu i prometnice i to je bitno da kvaliteta života građana raste i da ova rasterećenja zapravo nose samo benefite. Hvala. Lijep pozdrav svima. Prije nekoliko godina Sveta Nedjelja bila je prvi
i mogu reći vodeći grad koji je napravio najveće porezno rasterećenje koje je jedna jedinica lokalne samouprave tada napravila. Gledajući pozitivne prakse, mi smo tada ukinuli prirez uz još nekoliko nameta, a i dan danas naš grad je jedan od najpovoljnijih za život i najsusretljivijih za poslovanje, a isto tako i jedan od najpovoljnijih za poslovanje. Isto tako, sljedeći te pozitivne primjere, nastavno evo i na grad Samobor, i mi smo se odlučili, kad nam se otvorila mogućnost, sniziti poreze na dohodak na 18,28%. Ja sam uvijek bio zagovornik politike manje i više, uvijek smatram da se rad i vrijedne ljude, vrijedne poduzetnike ne treba previše maltretirati, ne treba ih se previše gaziti, nego treba im dati mogućnost da rade, da stvaraju nove vrijednosti. Isto tako, s obzirom evo i na mogućnosti koje su se ponudile putem otvaranja novih fondova, pojačali smo tempo i mogu s ponosom reći da nikad više novaca nismo potegnuli iz EU fondova nego do sada. A s druge strane, ako smo već dobili novce, točnije ako smo ih pod navodnicima u pozitivnom smislu oteli iz Europske unije, točnije za naše projekte, onda ne moramo dodatno opterećivati naše građane, ne moramo dodatno opterećivati naše poduzetnike. I dalje ćemo zagovarati to, a i gledat ćemo naravno kroz bližu budućnost da još malo rasteretimo građane, da još malo rasteretimo rad i nadam se evo još mnogo investicija koje će biti u rangu Rimac kampusa i još mnogo investicija koje će biti sufinancirane kroz Europsku uniju kako bi naravno i život našim građanima bio bolji, a i bio naravno rasterećeniji. Hvala. Evo i za kraj još jedno, mislim da je to vrlo bitno naglasiti, kada usporedimo porezne stope, primjerice Samobora i Svete Nedjelje u odnosu na druge veće gradove, gdje naravno sa najvišom stopom prednjači grad Zagreb, onda vidimo da primjerice jedan par sa dvije plaće od bruto plaća 2000 eura i jednim djetetom kao poreznom olakšicom, zapravo to vam je u rangu onda neto negdje oko prosječne zagrebačke plaće. Dakle, u Samoboru i u Svetoj Nedjelji se na godišnjoj razini u odnosu na Zagreb ostvari 1200 eura veća neto plaća. Dakle, govorim na godišnjoj razini. Smatramo da je to stvarno jedna velika i značajna razlika koja u velikoj mjeri doprinosi kvaliteti života građana u tim gradovima. I to je ono što Fokus zagovara i što ćemo zagovarati na nacionalnoj razini i što ćemo provoditi i na nacionalnoj razini. Evo, hvala, toliko od nas, pa ako imate pitanja, stojimo na raspolaganju.